Ekološko društvo Žumberak svake godine organizira akcije čišćenja ovoga prekrasnog dijela naše zemlje. O ovogodišnjoj akciji govori nam predsjednik toga društva Josip Šintić. I ove godine Ekološko društvo Žumberak, kao i 9 prethodnih godina, organiziralo je u okviru programa, projekta Uljepšajmo svoj zavičaj, više cvijeća, manje smeća, veliku akciju, i to kroz niz dana, čišćenja otpada iz zaštićene prirode, dakle s područja Parka prirode Žumberak Samoborsko gorje. Jedan dio je bio na potezu od Bukovca Svetojanskog pa 7 km ispod makadamske ceste koja vodi u Žumberak do Tihočaja, dalje su Višoševići, Brezovac i tako dalje. I tu akciju smo realizirali dakako prije svega uz pomoć poglavarstva grada Jastrebarskoga, gospodina Stipe Bučara, koji je potaknuo i druge sudionike, poglavito lovačko društvo Srna iz Petrovine, pa smo zajedno s njima, a oni su uspjeli dopremiti traktore i mi smo doveli 33 volontera članova Ekološkog društva Žumberak, tako da nas je sve skupa i plus domaće stanovništvo, oko 4, i mi smo tako rasporedivši prije toga sve sudionike u 10 timova, a na osnovu dugog proučavanja i pregledavanja terena, organizirali da je u 10 timova smo prikupljali taj otpad manje više rasut na preko 10 hektara u šumi ispod ceste. Sav taj prikupljeni otpad otpremilo je komunalno Jastrebarsko i zbrinulo, a onaj dio kod Tihočaja je zbrinuo komunalac Samobor, koji nam svake godine besplatno zbrinjava prikupljeni otpad. Druga akcija je obuhvatila područje koje je u Samoborskom gorju, a ima naziv Sopotnjak, Sopote, lokacija slično kao i naš žumberačke Sopote, u blizini Sošica, ali ovo je ispod Plešivice. Tu smo također u akciji u kojoj je sudjelovalo preko 30 naših volontera i nešto lokalnog stanovništva, nešto lovaca lovačkog društva Srndač Plešivica, i tu smo očistili otpad iz potoka Sopotnjak koji teče od prekrižja Plešivičkog, koje je sad prekrasno uređeno turističko mjesto. Izvukli smo sav otpad iz potoka na dužini od preko 400 metara. Zatim na poznatoj lokaciji Sopote, gdje je niz slapova tog potoka Sopotnjak i gdje je i lovačka kuća tog lovačkog društva Srndač iz Plešivice i gdje su nekad bili mlinovi, pa se lokacija i zove Maričkin mlin, jer je eto točno prije 100 godina mlinarica Marička podigla jedno malo raspelo, koje je ove godine i uređeno i bila je i proslava 100. obljetnice. Eto, a mi smo tom prigodom, to je bilo još isto u travnju, očistili sav otpad iz duboke provalije ispod slapa, duboka preko 20 i do 30 metara, jer ide u dubinu, tako da je to sada čisto. A taj je slap prije 10 godina bio totalno zatrpan sa otpadom, da se nije niti čuo šum slapa. I još na jednoj lokaciji u Vranov dolu, u blizini spomenika Domovinskom ratu, gdje je prije 20 godina bila formirana 61. bojna Zbora narodne garde, tamo smo također izvukli sav otpad iz potoka, Ličeg potoka, tako da eto da je taj sad dio parka prirode očišćen od otpada. A evo tu u pozadini vidite fotografije sa tih eko akcija koje eto ilustriraju da kako niti na jednoj fotografiji nisu moglo se snimiti svi sudionici, ali se vidi tu da je bilo angažirani i traktori sa vitlom i
imamo specijalne metalne sanjke sa košem od kubik i pol, s kojima onda izvlačimo otpad iz dubokih provalija. Jer inače bi otpad koji biste zavezali, recimo, zapne, jel? Ovako lijepo klizi u sanjkama. I tako smo, eto, uspješno očistili 160 kubika otpada koji je zbrinut. I to uz minimalne troškove, jer manje više za većinu tih aktivnosti smo uspjeli angažirati, jel, besplatne usluge. Moram još spomenuti da je i tim vodoprivrede Karlovac sudjelovao sa svojim radnim timom, jer baš iz tog dubokog provalije ispod slapa je moralo se izvlačiti, dakako sa radnicima koji su obučeni za takve poslove, i tu se ne može angažirati volontere kakve smo mi imali. Jel? Evo, to bi bilo u najkraćim crtama o toj ekoakciji. I sad kad bismo sumirali u dosad 9 godina ekoakcija, uspjeli smo iz zaštićene prirode Žumberka, iz dijela Samoborskog gorja, a sve od područja Radatovića, jel, koje je u sklopu Karlovačke županije i grada Ozlja, uspjeli smo očistiti 4860 kubika komunalnog otpada koje su ljudi zbog raznih razloga odbacivali u prirodu. I to negdje od kraja 60-ih godina, kada se počeo stvarati otpad kojega nekada nije bilo. I taj otpad, eto, nije bilo zapravo organiziranog odvoza, tako da ljudi nisu znali kuće s njim. Međutim, evo, i sad u zadnjih 10 godina od kad je organiziran otpad, se još nađe poneko nesavjestan koji odbaci otpad, ne znam, iz auta pa na strminu na kojoj naiđe, ali toga je sve manje. Sada je Žumberak, možemo reći, prilično u velikoj mjeri očišćen. Preostale je samo još nekoliko teško dostupnih divljih odlagališta otpada, ali evo, to ćemo, a već pripremamo u detalje akciju za iduću godinu, pa ćemo iduće godine još uspjeti očistiti. Dakako, sve ovisi o visini potpore financijske koju očekujemo. Za sad imamo malu potporu od Ministarstva zaštite okoliša, dobit ćemo je još od Zagrebačke županije, a nadamo se nešto i od Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Evo, to bi bilo u najkraćim crtama. Akcija čišćenja Žumberka bila je i tema izložbe u sklopu Dana Žumberka u Zagrebu, kada smo zabilježili još jedan uspješan nastup kulturno-umjetničkog društva Žumberak.